Bože, neću više stihove kovati. Neću to nekim posebnim pjesmama opisivati, jer sve te moje 8., 9. i 10. prošle su bestine tužne svijetu. Tvoje borine su odavno u zemlji nestale, teške i grube turske zemlje na tebe su pale i tako su me za sva vremena tebe odvojili, me srce za svakda tugom razbojili. Da li ti je sad teško oči pred zemljom, da li ti prija glina postane neka, ili te žuljaju gaske jamove i smeta ti boja tamnoga mraka? Pitam se, da li ikada pomisliš na mene, na moje 16., 17. ili misliš da lako ću prestati, da ću imati svu ljubav kao i svako dijete? I sve jedno može nestati, tvoj nišan ili ruže koje sam jednom posadio tu kada sam breo godine tužne. I pamtim još kad su ruže posljednji put svjetali, kad su tvoje suze na tu zemlju padale. Neko trnju oku se cijedilo, preko lica svog klizalo, srce cijepalo i krila za onaj svijet isti čas sam poželio, ali znam da ne mogu, jer onda se ne bi nikada više ovdje vratio.